gospodin Tomić je kazao za javni poziv od 5 dana za izlaz. Mi, odnosno vlada je donijela program poticaja negdje u 5. mjesecu te iste godine 2012. godine u kojem je stajala ta stavka za izvoz, poticaja za izvoz, i pravilnikom u negdje u 7. mjesecu je isto regulirano to pitanje i u kojem je stavljeno isto tako da će se javni poziv raspisati na kraju godine da bi se ostvarili poticaji za izvoz za čitav taj period. To smo i učinili na kraju godine, budući da vremenski je bilo to vrlo malo, 5 dana rok za dokumentaciju koju su svi imali kod sebe i očekivali, jer dosadašnja praksa nije bila da se objavljuje javni poziv, nego se apliciralo putem programa i pravilnika. Znači, to smo još samo napravili da ljudi imaju informaciju još veću u periodu kad im je to za apliciranje.